Svakodnevno slušamo da su našem organizmu potrebni razni antioksidanti. Često ne znamo ni šta to tačno znači i gde se oni nalaze. Jedni kažu da je to u hrani, drugi kažu da je to u suplementima. A oni pravi stručnjaci kažu da se mogu naći svugdje, ali treba da znamo kako najbolje da ih iskoristimo. Ovoga jutra o tome govorimo sa nutricionistom, profesorom doktorom Predragom Nenadićem. Doktore, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Doktore, evo kad god smo govorili o bilo kom zdravstvenom problemu koji na kraju i nastaje zbog nekog načina života, možda zbog nekih predispozicija, genetskog faktora, govorili smo o tome da u suštini mi možemo pomognemo sami sebi, da možemo da predupredimo neke probleme, da ne govorimo ove svakodnevne viruse, grip i sve ovo što je u ovom periodu aktuelno. Ali kada govorimo o antioksidantima, ne znamo ni šta su oni zapravo i na koji način oni pomažu našem organizmu, našem telu, kako oni rade detoksikaciju. Pa bih voljela ovoga jutra malo više o tome da porazgovaramo. Pa evo, da vam kažem zvanično, odnosno teorija kaže, antioksidansi su molekuli koji su u stanju da spreče oksidaciju drugih molekula. Antioksidansi su neophodni našem organizmu jer oni sprečavaju nastajanje slobodnih radikala, onda neutrališu one slobodne radikale koji su već nalaze u našem organizmu i popravljaju oštećenja na ćelijama koje su izazvana dejstvom, delovanjem slobodnih radikala. U stvari, u našem organizmu, od rođenja do kraja života, do smrti, se vodi stalni rat između slobodnih radikala i antioksidanasa. Kad u organizmu nema dovoljno antioksidanasa, dolazi do oksidantnog od stresa, što je naznaka da nešto nije u redu, da nas je neka bolest napala. Antioksidanci sprečavaju delovanje slobodnih radikala na taj način što neutrališu njihovo razaranje naših ćelija, što neutrališu razaranje našeg tkiva, a slobodni radikali pak nastaju u našem organizmu prirodnim putem. Prirodno se i neutrališu. Znači, slobodni radikali su deo produkta metabolizma, deo našeg sagorevanja, naše hrane koju unosimo. A da li naš organizam proizvodi antioksidanci ili mi unosimo samo? Naš organizam proizvodi antioksidanci. Glutation je jedan od najvažnijih, odnosno ne jedan, nego glavni antioksidant koga proizvodi naš organizam. Ali to što naš organizam proizvodi nije dovoljno da bi se odbranilo. Znate, problem nastaje onda kada se slobodni radikali proizvode mnogo brže nego što organizam može da ih neutrališe. E sad, tada su... Inače, slobodni radikali, to su isto molekuli, reaktivni molekuli kiseonikovih jedinjenja koji imaju neparan broj elektrona i oni da bi taj svoj neparan broj isparili, oni napadaju naše ćelije. Najviše napadaju belančevine, ugljene hidrate, masti i oštećuju naše ćelije. Ako se mi ne zaštitimo, dolazi do bolesti. Ali mi antioksidance proizvodimo na taj način što moramo da im damo repromaterijal da bi se proizvodili, a to su vitamini, minerali, enzimi. Najvažniji antioksidanci u našem telu su, pored glutationa, vitamin C, koga moramo da unosimo redovno, tokoferol ili vitamin E, koga isto tako moramo redovno da unosimo, i važni su enzimi kojih naš organizam proizvodi, ali ne dovoljno, isto kao i antioksidanci. Tako da mi moramo hranom, denaturisanom, svežnom hranom, voćem, povrćem, u sirovom obliku, da ih unosimo, da bi obezbedili organizmu repromaterijal, da on stvara tu odbrannu moć. Doktore, dakle, kad bi to negdje ovako plastično objasnili, to znači da mi unošenjem tih antioksidanasa jačamo našu vojsku koja se bori protiv, dakle, damo više municije, dajemo snagu. Dajemo municije našoj vojsci da može da se bori protiv slobodnih radikala. Slobodni radikali, ukoliko se redovno neutrališu putem antioksidanata, oni nisu samo štetni po naš organizam. Mi od njih imamo određene koristi. Oni štite naš organizam od infekcija, od bakterija, od virusa itd. Ali, ako se oni više stvaraju, i pošto su oni reaktivni, stvaraju lančane reakcije, ako se oni više proizvode nego što mi možemo da ih neutrališemo, onda oni postaju opasni. Zbog toga moraju neprekidno da budu u našem organizmu prisutni antioksidanti. Da bude taj balans u kome ćemo stalno da držimo nivo tih slobodnih radikala koji ne mogu da naprave štetu veliku našem organizmu. Mi najčešće govorimo o virusima, o prehladama, ali apsolutno postoji i druga strana. Žene, na primjer, najčešće imaju suvu kožu, imaju problem sa noktima, sa kosom. Kažu da su promjene u organizmu, između ostalog, na prvi način tako i primećuju. I onda se mažu i razne kreme. Koriste se razni preparati, a stručnjaci često tvrde da sve to dolazi iznutra. Pa iznutra, badava su sve te pomade i kreme. Znate, sve to, to su nedostaci određenih minerala, vitamina. I upravo tih antioksidanta koji će nam pomoći. To je govor tela. Na primjer, evo, svi ovi ovde suplementi koji se nalaze ovdje ispred mene su u stvari njihovi glavni nosioci njihovih akcija, odnosno njihovih moći, jesu antioksidanci. Neki dan sam čitao jednu sjajnu studiju francuskih naučnika koji su govorili o resveratrolu. Resveratrola ima u oligogrožđu u ogromnim količinama. Resveratrol je krucijalni antioksidans za naše telo. Kaže ovako, kada bi se svela naša ishrana, pogotovo ljudi preko 50 godina, na 1800 do 2000 kalorija i kada bi redovno uzimali ovaj resveratrol iz oligogrožđa, naš životni vek bi bio između 100 i 120 godina, bez izuzetaka. Doktor, nastavit ćemo, pričamo o tim preparatima. Negde uvek prednost imaju naši gledalci koji uvek imaju pregršt pitanja za vas, pa hajte da ih čujemo. Dobro jutro. Dobro jutro, Mira iz Zemuna. Htela sam samo da pozdravim doktora Nenadića i htela sam da ga pitam. Moj deda nije baš toliko star, ima 73 godine. Dobro. Ima problem sa visokim pritiskom, kolesterolom, malo dijabetom. Uzima oligogrožđe. Pored njega, sad smo skoro uzeli, znači nema možda 15 dana, uzima, kako je doktor rekao, smokve i jabukovo sirće. Međutim, rekao je da su mu smokve suviše slatke, pa je sad ostao samo na jabukom sirćetu. Pitanje za doktora Gasti, koliko treba da se uzima oligogrožđe? Koliko je preporuka? Hvala puno. Ja mislim da tamo stoji na uputstvu da oligogrožđe je između 2 i 4 kapsule dnevno. Ja preporučujem 2, za one starije mogu i 3 dnevno posle jela. Znači 2 odjedanput? 2 tablete odjedanput ili se podeli u toku dana? Rasporede se u toku dana ravnomerno. U doručak, ručak, večera ili jutro, podne i veče. Pred spavanje oligogrožđe je jako dobro jer ima melatonina, pomaže boljem snu. A oligogrožđe je upravo resveratrol, antioksidans o kome sam govorio i ostale supstance koje se nalaze u ovom preparatu, čine prokrvljenost krvnih sudova mnogo boljim. To je mnogo značajno upravo za pacijente kao što je ovaj gospođa koja je zvala, njen deda, koji ima problem sa šećernom bolestom, sa pritiskom, ima problem, znači, prokrvljenost krvnih sudova i to onih najsitnijih je jako bitna kod ovih bolesti, kod proširenih vena, kod šećerne bolesti, kod seksualne reakcije, kod utrnjenosti prstiju, ruku i nogu, kod grčeva i tako dalje. Zato je resveratrol iz oligogrožđa izvanredan i prokrvljenost čak dolazi do onih najsitnijih krvnih sudova u očima, tako da pomaže da ne dođe do staračkog slepila, odnosno do stvaranja staračke mreže koja izaziva u najvećem broju slučajeva staračko slepilo. Tako je. Ali, doktor, evo, ova gospođa koja se sada javila pomenula jabukovo sirće. Vi znate koliko ja uvek potenciram da pomenemo to jabukovo sirće. I evo, pre nego smo počeli, ja sam vas pitala za mali bol u grlu kada se dešava. Rekli ste mi jabukovo sirće, progrgoće se i rešava probleme. Nismo svesni o tom jabukovom sirćetu puno. Ne znamo puno i ne znamo da kolike benefite ono ima. Mnogi misle da jabukovo sirće i generalno sirće služi samo za salate, a ono zapravo ima veze i sa ovim antioksidansima o kojima sam sada govorio. Pa u njemu postoje antioksidansi normalno zato što postoje vitamini koje sam govorio. Vitamin C postoji, vitamin E je zastupljen dosta, minerali su jako prisutni, kiseline organske koje su jako bitne, kalijum, kalcijum i tako dalje. To je bogatstvo jabukovog sirćeta i način na koje ono deluje. A ja predlažem da da svi koji se zainteresovani i koji su pročitaju knjigu i tek onda će znati. Ali ja moram da vas pitam samo još jednu stvar. S tim da ja ovu knjigu imam i ja sam je pročitala, prelistala, jasno mi je sada mnogo... Mnogi pitaju gde mogu da nabave ovu knjigu. Mi smo u nekoliko navrata pokazivali sve vaše knjige koje itekako imaju veze. Svaki put o temi o kojoj govorimo, snagom volje do idealne telesne težine, lečenje gojasnosti, hrana kao lek. Negde nešto što, kažemo, ljudi iz neznanja rade pogrešne stvari, ne zato što ne žele, ali u ovim vašim knjigama sve ste detaljno lepo objasnili, opisali i negde vrlo lako ćete postaći sve one koji imaju neki problem. Gde mogu knjige da nabave? Pogotovo oni u unutrašnjosti su nas zvali kada se javljaju i pitaju, mi nismo bili baš sigurni. Na svu sreću, moj izdavač, izdavačka kuća Finex, napravila je ugovor sa firmom Moj kiosk, tako da će za nekih nedelju do 10 dana najdalje na svim kioscima u celoj Srbiji biti te moje knjige. Znači, zdravlje će biti dostupno svima. Zdravlje će biti, saznanje o zdravlju. Informacije, tako je. Tako da, kažem, evo, to je, mi imamo mnogo poziva iz unutrašnjosti, ljudi ne mogu da je nabave. Evo, za nekoliko dana će biti na svim kioscima u svakoj opštini u Srbiji. U najodoljenijim i najzabačenijim mestima će moći da ih kupe. To su lepe vesti. Imamo što na telefonsko uključenje. Dobro jutro. Nikodinovski iz Beograda. Imam pitanje za doktora Nenadića. Izvolite. Imao sam gastritis i kada sam od vas čuo za Abeksol, odmah sam ga kupio i počeo da pijem. Popio sam već 2 kutije, osjećam se mnogo bolje, nemam nikakvih smetnji više. U stvari, toliko mi se stanje popravilo da sumnjam da imam više gastritis. Da li treba da ga pijem i dalje i koliko dugo? Aha, dobro pitanje. Hvala vama. Mi smo često govorili kada o dužini trajanja zapravo korišćenja nekog preparata, posebno kada nam se situacija reguliše, kada osjećamo poboljšanje. Pa ja moram prvo da naglasim i opet i Abeksol ili Poaktiv da su isto, u njima su isto prisutni snažni antioksidanci, kad govorimo već o antioksidancima. Abeksol treba da se pije najmanje 8 nedelja. Ja, koliko sam dobro, ako sam dobro čuo, 2 kutije popio naš gledalac. Ja predlažem da nastavi da pije tih 8 nedelja i ako mu se stanje potpuno popravi, ako nema u tom periodu nikakve smetnje, normalno ne mora da ga pije. Ali on je dobar, Abeksol je dobar i kao preventiva za mnoge druge bolesti, posebno kad je u pitanju masna jetra, gde ta terapija traje nešto duže, kad je u pitanju artritis, odnosno osteoartritis, gde ta terapija traje možda celog života, jer to ne može tako lako da se izleči. Tako da ja pijem stalno, mnogi ljudi su upućeni da ga stalno piju, bez prekida. Dakle, on ne može da škodi, mi govorimo upravo o preparatima koji su prirodni. Nema mogućnosti da naškodi, nema nikakvih sintetičkih i niti hemijskih supstanci u njemu. Doktore, evo, govorimo uvek i negde, nam je to i važno, imamo utisak da tako postičemo ljude na razmišljanje i da im negde damo vetar u leđa, da se odluče na taj najteži korak kada neko treba da smrša i da skine kilograme. Jer kada govorimo o težini, nije to samo estetska stvar, već i tekako zdravstvena. Znamo za protekal, za prosto i keto dijetu i sve ono što ona nosi, mogućnost da se jako brzo i lako skinu kilogrami bez onih želja za hranom, slatkišima. Slatkiši su tu koji se mogu koristiti i koji su fantastični. Ali ono što mene zanima, da li za vreme dijete je važno kakve i na koji način i koju količinu antioksidanca unosimo u svoj organizam? Da li je to možda najkritičniji period? Jako je bitno. Suplementacija za vreme trajanja ove dijete koju mi sprovodimo kad govorimo pre svega o proteinskoj ketogenoj dijeti je jako bitna, jer mi tada za sve ono što ne možemo putem hrane da damo čoveku, a moramo u toku dana, mi to dajemo kroz suplemente. Tako, na primjer, magnezijum, gvožđa ima u proizvodima proteinskim kojima mi dajemo, ali mnoge druge supstance, selen, cink i tako dalje, sve to mi moramo da dodamo da bi organizam imao optimalne količine svih tih oligoelemenata, vitamina posebno, minerale. Jer govorim da ako nema tih supstanci, nema ni stvaranja ovih antioksidanata koji su glavni borci, glavni vojnici u očuvanju našeg zdravlja. Da napomenem, nije samo zdravlje u pitanju, odnosno prvenstveno je zdravlje, ali i način, funkcionalnost našeg organizma, onda način... Zamor, umor. Zamor, umor, zatim starenje našeg organizma, što je jako bitno. i tako dalje, oslobađanje od stresa. Tako, dakle, to se mora negde kombinovati kada znamo da ne unosimo kroz hranu, da budu suplementi, a pričat ćemo o tome u kojoj hrani ima najviše antioksidansa, ali imamo još jedan telefon. Dobro. Dobro jutro. Lazar ovde. Lazare, dobro jutro, izvolite. Da, pa imam pitanje za doktora Nenadića. Muči me nesanica, ali ne bih da pijem ove lekove, se plašim da se ne naviknem na njih, da ne steknem zavisnost i to. Inače, nisam depresivan, malo nekako sam mrzovoljan i prazan, ali ovako, više je problem sa tom nesanicom. Pa da li bi sa tim vašim triptofanom mogao da to rešim, a da ne postanem zavisan od toga? Da rešim loše raspoloženje i da nesanicu saniram i tako, da lepše spavam. Dobro, hvala na uključenju. Pa svakako da će pomoći. Osnovna funkcija triptofana jeste da stvara serotonin s hormonom sreće, a noću, za vreme mraka, kada nema dnevne svetlosti, serotonin se pretvara u melatonin, znači hormon sna, koji nam omogućava da imamo kvalitetan, dubok i dug san, neophodan za očuvanje zdravlja, za sve one osnovne funkcije našeg organizma. Znači, melatonin je ne samo hormon za san i odmor, nego melatonin i mladosti i dugog života. On je i antioksidans, opet spominjem antioksidans, koji sprečava, koji pomaže u sprečavanju oksidacije holesterola u našem organizmu, koja nas ublažava stanje stresa, zatim on poboljšava našu fizičku snagu, našu seksualnu snagu i tako dalje. Znači, melatonin je izuzetno bitan i važan hormon koji je potreban da bude zastupljen u optimnim količinama u našem organizmu, a njega stvara upravo triptofan preko serotonina. Prirodnim putem. Prirodnim putem, i ovo što je naglasio naš gledalac, on od toga ne može da ima nikakvih štete, niti će steći bilo kakvu zavisnost. Hajde, imamo još malo vremena pa da iskoristimo vreme za naše gledalce. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro, izvolite. Ovako, ja imam pitanje za gospodina doktora Nenadića. Gojazna sam već duže vreme i silno želim dete i sada pokušavam da zatrudim. Međutim, moj ginekolog prvo me savjetuje da smržam i da smanjim kilograme, a to meni baš ne ide lako. Pa moje pitanje je da li ja smem kod vas na terapiju da mršavim, da li smem da ulazim u ketozu i da li će se to odraziti, ta ketoza, da li će osjetiti posljedice na moju trudnoću? Ako možete da me posavetujete, da me uputite. Samo da se razumemo, vi još uvijek niste trudni, vi planirate trudnoću. Da, tako je. Da, ja još uvijek nisam trudna, ja ne mogu da zatrudnim, ali sam jako sam, znači gojazna, imam mnogo kilograma i pokušavam da smršam, ali to mi jako teško pada, naravno. Jasno, hvala najlepše. I imamo jako puno pacijenata koje upućuju druge klinike, ove klinike koje se bave vantelesnom oplodnjom kod nas, upravo zbog toga što brojne mlade žene imaju povećenu kilažu, imaju automatski i mnoge su rezistentne na insulin i imaju i problem sa povećanom nivoom insulina. A kada je u organizmu povećan nivo insulina, onda se luči androgen, to je jedan hormon koji je zadužen za stvaranje muškog reproduktivnog sistema, a on kod žena sprečava ovulaciju kvalitetno i redom. I to je problem gde nastaje sterilnost. Sve te žene koje dođu kod nas da bi mršavile, one dovode kroz ketozu, kroz proces ketoterapije, ketodijete, dovode svoj nivo insulina na normalan nivo, skidaju kilograme i omogućavaju kvalitetnu i redovnu ovulaciju. Mi možemo na protekalu da se ponosimo sa velikim brojem beba koje su nastale upravo u ketozi. Jer mnoge mlade žene dođu sa ciljem da skidaju kilograme po preporuci njihovih ginekologa, kao što je ova mlada gospođa pitala. I pripremajući se za vantelesnu oplodnju, one u procesu ketoze ostanu zatrudne prirodnim putem. I zato moj apel je svim onim mladim ženama, bez obzira da li su gojazne ili nisu. Vidite, kad je gojaznost u pitanju kod tih policističkih jajnika, onda je tu problem mnogo više izražen. Kad nije gojazna, problem postoji, ali je manje izražen, ali opet postoji. Zato predlažem da dođu, jer mnogo je srećnih majki koje su prošle kroz ketozu. Nema nikakvih bojazni da će ketoza napraviti bilo kakav problem, čak naprotiv, kroz ketozu će ona omogućiti da bude srećna, da postane roditelj i napravit će sebi učinit će sebe srećnom i dobit će ono što želi. Znači, ketoza je jedan prirodni proces, idealan način da se svede insulin, da se ukroti dijabetes koji je uvek prisutan u tim situacijama ili u naznakama ili je predstanje dijabetesa, da skine kilograme i da bude sposobna ili za vantelesnu oplodnju ili će, kako sam već naveo, prirodnim putem doći do željene trudnoće. Ali ovo baš je zaista otvorilo jednu vrlo zanimljivu temu u kojoj bismo možda jednom priliku mogli detaljnije se pozabavimo. Mnoge žene nakon, to jest neka statistika postoji koja kaže da danas vlada sterilitet drugog deteta, pa se postavilo pitanje zašto. Negde se svelo na to da mnogi zadrže veliku kilažu nakon prve trudnoći i ne mogu, jako teško dolaze do drugih, iako je u prvoj bilo sasvim sve u redu. Evo, objasnio sam. Objasnio sam način zašto se to dešava. Insulin je tu najveći krivac, jer tamo gdje je povećan viši nivo insulina dolazi do velikog lučenja androgona i on je taj koji sprečava da dođe do pravilne i redovne ovulacije. Ono što sa sigurnošću možemo tvrdimo, dakle, da u protekalu, kada je vreme za dijetu, iako predlažemo prvo da pročitate snagom volje do idealne težine, lečenje gojaznosti, dakle, da ne mislimo da je gojaznost samo estetska stvar, nego i tekako je povezana sa našim zdravljem na više nivoa, a toga možda nismo ni svesni. Pored knjige Hrana kao leku, koju uvek volim da pomenem, zato što ima jedno 200 strana kako, zašto i na koji način možemo pomoći našem organizmu. Jabukovo sirće uvek, ali ono što moram potvrditi, kažu mnogi, mnogo je teško. Mnogo je teško ne samo odlučiti se, nego biti istrajan za vreme dijete, zato što želimo i da pojedemo nešto slatko, želimo da grickamo sa strane. U protekalu su dokazali da nije baš sve tako kao što je rečeno, da možete da uživate čak i u slatkišima, jer ovi kolačići, sve ovo što vidimo, doktore, ovde je nešto što vas ja uvek pitam, je li moguće to stvarno nema šećer, je li moguće da stvarno to ne podiže naš insulin u toj meri da stvara... Naši pacijenti to redovno konzumiraju, oni koji vole slatko normalno i rezultati su fantastični, niko zbog toga nema problema. Brzo i kvalitetno i bez gladi i mršavi. Mirni su u glavi, što je najvažnije. Nemaju tu vrstu stresa. I moram samo, ostali smo samo dužni jedan kratak odgovor, pošto smo pričali o antioksidansima. U kojoj hrani ima najviše antioksidansa? Pa rekao sam, u povrću, voću, tamo gde su vitamini, minerali i enzimi. Znači sveže, kad kažem sveže, ja mislim na sirovo, jer sveže može da bude i termički obrađeno sveže. Znači, ono što nije denaturisano, tamo da je nivo vitamina, nivo minerala, oligoelemenata i enzima zadržan u prirodnom obliku i u količini prirodne. Mi uvek govorimo da suplementi ne mogu biti zamena za obrok i ne mogu biti zamena za hranu, ali antioksidansa ne može bude previše u našem organizmu. Dakle, sigurnost je da neko sebi obezbedi dnevnu količinu potrebnih antioksidansa korišćenjem suplementa kao što su oligogrožđe, kao što je omega-5, kao što je triptofan, Abeksol ili lipoaktiv, a uz to bi bilo idealno da se još i hranimo zdravo. Ko ima moćnu vojsku, taj spava mirno. Znači, ako imamo dovoljno količinu antioksidanaca, ako ga redovno unosimo hranom, odnosno ovim suplementima o kojima govorim, jer mnogi ljudi ne mogu da unose dovoljno antioksidanata zato što se ne hrane Pravilno, zato što jedu denaturisanu hranu, brzu hranu, žive na neki drugi način nego ovaj kakav mi preporučujemo. Oni moraju da uzimaju ove suplemente, oni moraju da uzimaju i Abeksol i lipoaktiv i oligogrožđe, moraju da uzimaju i omega-5, jer to je izvanredno snažan. Sa vama kada razgovaramo, deluje sve tako jednostavno i lako i nadamo se da tu lakoću i tu volju, tu snagu volje prenosimo i na naše gledalce koji se bore sa svojim demonima, te vrste koje ne mogu da pobede. Ono što je lepo da već sljedeće nedelje kad se budemo videli moći ćemo zvanično da najmanje će knjige biti dostupne na trafikama, jel tako? I da će svi moći da... Na kiosima. Pardon, tako da se tada vidimo i evo istražujemo šta to naše gledalce najviše zanima pa da nam to bude tema za sljedeći put. Hvala. Hvala i vama puno. Mi nastavljamo dalje.